Dragi učenici, lijep pozdrav. Dobrodošli u video lekcije iz matematike. Naša današnja tema je svojstva funkcija, drugi dio. Nadovezujemo se na prvi video u kojem smo analizirali svojstva funkcija, parnost i neparnost i periodičnost, a danas ćemo govoriti o monotonosti i ograničenosti i ova ćemo svojstva povezati sa grafovima nekih elementa. Monotonost funkcija. Ispitati intervale monotonosti funkcije znači odrediti intervale rasta funkcije i intervale pada funkcije. Dakle, funkcija raste na onim intervalima na kojim su njene vrijednosti sve veće i veće. Najlakše je to prikazati na grafičkom prikazu. Dakle, pogledajmo u kojem dijelu grafa vrijednosti funkcije postaju sve veće i veće. Dakle, krećemo se polako do ove ovdje najviše točke. Dakle, tu se vrijednosti povećavaju i možemo uočiti još jedan dio od ove ovdje najniže točke prema najvišoj točki. Vrijednosti funkcije rastu, budu sve veće i veće. I tada kažemo da su intervali rasta funkcije od minus beskonačno do x1 unija od x2 do x3. Na sličan način možemo uočiti intervale pada funkcije. Dakle, funkcija pada, odnosno njezine se vrijednosti smanjuju od ove ovdje najviše točke sve do ove ovdje najniže točke i ponovo postoji još jedan dio od ove ovdje točke pa sve do u beskonačnost. Dakle, tada zapisujemo da je funkcija padajuća na intervalu od x1 do x2 unija x3 do plus beskonačno. Pogledajmo definiciju rasta funkcije. Dakle, kako bi to iskazali? Uočimo dva realna broja, x1 i x2, i uočimo da je x1 manje od x2. Vrijednost od x1 je f od x1, a vrijednost od x2 je f od x2. Usporedimo ih. Dakle, vidimo da je vrijednost f od x1 manja od vrijednosti od f od x2. I sada možemo iskazati definiciju rastuće funkcije. Funkcija f je rastuća na intervalu ab ako za svaka dva realna broja x1 i x2 iz tog intervala za koje je x1 manje od x2 vrijedi da je f od x1 manje ili jednako od f od x2. Ovu definiciju ne morate zapisati. Na kraju videa dobit ćete poveznicu na dokument u kojem se nalaze sve definicije i koje možete preuzeti. Neke funkcije mogu biti i strogo rastuće, a to su one kod kojih vrijedi stroga nejednakost. Dakle, ako je x1 manje od x2, tada vrijedi da je f od x1 strogo manje od f od x2. Na sličan način definirat ćemo i pad funkcije. Dakle, graf funkcije prikazan na ovoj slici, očito je graf jedne padajuće funkcije. Uočimo x1, uočimo x2, dva realna broja i x1 je manji od x2. Pogledajmo njihove vrijednosti. Vrijednost f od x1 nalazi se ovdje. Vrijednost f od x2 nalazi se ovdje. Usporedimo ih. Očigledno je f od x1 veće od f od x2, tako da iskazujemo definiciju. Funkcija f je padajuća na intervalu ab ako za svaka dva realna broja iz tog intervala za koje je x1 manje od x2 vrijedi da je f od x1 veće ili jednako od f od x2. Također, za neke funkcije možemo reći da su strogo padajuće, a to su one kod kojih za x1 manje od x2 vrijedi da je f od x1 strogo veće od f od x2. Postoje funkcije kod kojih su vrijednosti x1, x2 jednake. Dakle, uočavamo. Ovo nam je f od x1,
ovo nam je f od x2 i takve funkcije nazivamo konstantama. Definicija, dakle za svaka dva realna broja iz intervala a, b vrijedi da je f od x1 jednako f od x2. Pogledajmo sada neke primjere. Dakle, linearnu funkciju f od x je ax plus b učili smo u prvom razredu. Na ovoj slici prikazana su grafa četiriju linearnih funkcija, pa možemo promotriti koji od ovih grafova bi bili grafovi rastućih funkcija. Dakle, to su crveni i rozi graf, a grafovi označeni plavom i zelenom bojom su grafovi padajućih funkcija. Po čemu možemo znati da je linearna funkcija rastuća ili padajuća bez gledanja u graf? Dakle, sjećamo se iz prvog razreda, prema nagibu, odnosno koeficijentu smjera, evo ga ovako, kod crvene funkcije koeficijent smjera je 2, kod roze 1/3, a za padajuće funkcije nagib funkcije prikazane plavom bojom je -3 i nagib funkcije prikazane zelenom bojom je -1/2. Dakle, za linearnu funkciju vrijedi da je rastuća ako je a veće od nule i padajuća ako je a manje od nule. Evo sada, kao i u prethodnom videu, 6 zadačića, pokušajmo odrediti intervale rasta i intervale pada ovih funkcija. Možemo krenuti redom. Dakle, točka u kojoj se mijenjaju intervali rasta i pada je obično najniža ili najviša točka. Dakle, u primjeru a uočimo ovdje najnižu točku i tada gledamo. Dakle, ovako, samo malo, evo ga. Na ovome ovdje dijelu što ćemo reći? Kakva je funkcija? Funkcija je padajuća. A na ovom ovdje dijelu je funkcija rastuća. I ono što nam preostaje je samo očitati x koordinatu ove naše točke. Dakle, u a zadatku funkcija pada na intervalu od minus beskonačno do 2 i raste na intervalu od 2 do plus beskonačno. B zadatak, dakle ovdje uočavamo također tu točku, evo ga, ovo ovdje je najviša točka i sada ako pogledamo, dakle vidjet ćemo da na ovom ovdje dijelu funkcija raste, a na ovom ovdje dijelu funkcija pada. X koordinata ove istaknute točke je 4 i kažemo da funkcija raste na intervalu od minus beskonačno do 4 i pada na intervalu od 4 do plus beskonačno. C zadatak, gdje možemo uočiti dvije istaknute točke, ovu ovdje najnižu i ovu ovdje najvišu točku. I pogledajmo, dakle, imamo ovdje dijelu funkcija pada i na ovom ovdje dijelu funkcija pada, a raste na ovom ovdje dijelu. I samo očitamo x koordinate istaknutih točaka, pa ćemo reći da funkcija pada na intervalu od minus beskonačno do nula, unija od 5 do plus beskonačno i raste na intervalu od 0 do 5. Možemo D zadatak. U D zadatku uočit ćemo tri specifične točke. Dakle, ovo je najviša točka, x koordinata je 4, najniža, x koordinata -1 i ponovo najviša točka, x koordinata je 3. I gledamo. Dakle, na ovom ovdje dijelu funkcija raste i ponovo raste na ovom ovdje dijelu. Tako je, a pada od točke -4 do -1 i od točke 3 plus beskonačno. Evo, rješenje sam vam već prikazala, da vam je lakše pratiti. Dobro, možemo dalje. Primjer E. E, sad što se događa u primjeru E? To je funkcija koja ima prekid, ne uočavamo ni najvišu ni najnižu točku, međutim možemo uočiti da u stvari cijelom svojom domenom funkcija pada. Dakle, pada, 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 evo, i onda u točki -2 imamo prekid
I onda opet od minus 2 nadalje funkcija pada. To nećemo zapisati da funkcija pada na cijelom skupu r, nego pišemo da pada na svoj domeni. Od minus beskonačno do minus 2, unija od minus 2 do plus beskonačno. I u zadnjem primjeru imamo jednu periodičnu funkciju, dakle koja ima nekoliko najnižih točaka. Ako je periodična, u stvari ima ih i beskonačno, samo što ih ne vidimo, nekoliko najviših točaka. I pogledamo dakle, koji su intervali rasta, odnosno intervali pada. Dakle, evo ga, pada od minus 5 do minus 3, pa od minus 1 do 1 i od 3 do 5, a raste na intervalu od minus 3 do minus 1, 1 do 3 i od 5 do 7. To bi u stvari mogli kraće zapisati i uz pomoću ka elemenat z, ali evo, ostavljam ovaj zadatak vama. I sad idući primjer. Dakle, ovdje su tri zadatka i trebamo ispitati monotonost ovih ovdje funkcija. Kao i u prethodnom videu, dakle, ja ću vam pokazati kako bi riješili jedan zadatak. Evo, uzet ćemo A zadatak, a vi pokušajte sami B i C i rješenje možete provjeriti na kraju videa. Dakle, ovako, funkcija f od x je minus 1 polovina x na kvadrat plus 8x minus 4, to je kvadratna funkcija. Što znamo o ovoj kvadratnoj funkciji? Pa znamo da je vodeći koeficijent negativan, što znači da je graf parabola okrenuta prema dolje. I tada će takva parabola imati najvišu točku i to u tjemenu. Da bi odredili intervale rasta i intervala funkcije, nama je potrebna x koordinata toga tjemena, a nju računamo s pomoću formule x0 je minus b kroz a. A je minus 2, b je 8. Kad to uvrstimo u formulu, dobivamo da je x0 2. Ja sam ovdje izračunala i y koordinatu tjemena. Ona nam nije potrebna da bi odredili rast ili pad, ali htjela sam da napravimo što točniju skicu, da vidimo o čemu se radi. Postoji formula za y0, međutim možda ju je lakše izračunati kao vrijednost funkcije u x0. Dakle, y0 je f od 2 i kad to uvrstimo u funkciju dobivamo 4 i evo ga, naše tijeme je ovdje. Skiciramo parabolu i pogledamo koji su intervali rasta i intervali pada. Dakle, očigledno funkcija raste na intervalu od minus beskonačno do 2, a pada na intervalu od 2 do plus beskonačno. Evo ga. I primjer riješen. Evo, na sličan zadatak, na sličan način pokušajte riješiti i ostala dva primjera. Možemo na ograničenost funkcija. Dakle, četvrto svojstvo funkcija je ograničenost ili možemo reći i omeđenost. Dakle, što je ograničenost funkcija? Pogledajmo graf ove funkcije i promotrimo njihove vrijednosti. Što možemo reći za vrijednosti te funkcije? Dakle, možemo reći da ne postoji vrijednost koja bi bila veća od ovog ovdje broja označen sa m ili manja od ovog ovdje broja označenim malim m. Definicija ograničene funkcije. Dakle, reći ćemo da je funkcija ograničena ako postoje realni brojevi malo m i veliko m, tako da je za svaki x iz domene funkcije vrijedi da se vrijednost f od x nalazi između malog m i velikog m, odnosno da je malo m manje ili jednako f od x manje ili jednako veliko m. Vrlo često se događa da funkcije nisu ograničene, nego da su ograničene ili samo odozgo ili samo odozdo. Dakle, primjerice, ako želimo pogledati što bi to bila ograničenost odozdo,
Dakle, da graf ove funkcije se ovdje produžio i nastavio dalje u beskonačnost, ne bi mogli reći da je ograničena odozgo, nego bi bila samo ograničena odozdo. Dakle, tada postoji broj malo m, tako da za svaki x iz domene vrijedi da je malo m manje ili jednako od f od x. Ili obrnuto, može se dogoditi, što vjerojatno na ovoj slici i jeste, ako bi pogledali što se događa dalje. Dakle, ako bi produžili ovo ovdje i išlo dalje, tada bi biti mogli reći da je ovo graf jedne funkcije koja je ograničena samo odozgo. I to je funkcija polinom. E, pogledajmo sad neke primjere. Evo, dakle, ograničene funkcije su vam sinus i kosinus. Ovdje sam izdvojila primjer 2 sinus od 3x. Ako pogledamo graf te funkcije, možemo zamijetiti da su vrijednosti te funkcije uvijek veće od minus 2, dakle minus 2 čitamo ovdje, i manje od 2. Dobro, i kažemo da za sve vrijednosti funkcije vrijedi da je minus 2 manje ili jednako od f od x manje ili jednako od 2. Ograničenost funkcije je u stvari povezana i sa slikom funkcije. Dakle, ako pogledamo, slika ove funkcije je interval od minus 2 do 2. Sliku funkcije čitamo na y osi. Evo ga. Dakle, ako je slika funkcije ograničeni interval, tada je funkcija ograničena. Evo primjer jedne funkcije koja je ograničena samo odozgo. Minus 1 polovina x na kvadrat. Dakle, kvadratna funkcija. Graf je okrenut prema dolje i možemo uočiti da su sve vrijednosti funkcije manje od nule. Evo ga. Dakle, postoji veliko m, tako da su sve vrijednosti manje od nje. I ako pogledamo slika te funkcije od minus beskonačno do nula, dakle, funkcija je ograničena odozgo. Evo primjer jedne funkcije ograničene odozdo. Eksponencijalna funkcija f od x je 1 polovina x na kvadrat. Pogledajmo njezin graf. Što uočavamo? Uočavamo da su sve vrijednosti ove funkcije pozitivne, što vrijedi za svaku eksponencijalnu funkciju. I znači da postoji malo m, tako da je f od x veće ili jednako od tog malog m, odnosno nula. Slika ove funkcije je od 0 do plus beskonačno, ne uključivši nulu. Dakle, vidimo očiglednu vezu između slike i ograničenosti funkcije. I evo opet zadatak. 6 primjera funkcija da vidimo redom jesu li ograničene i ako jesu, jesu li ograničene odozgo ili odozdo. Možda prvo da pitamo postoji li ovdje funkcija koja nije ograničena. Uočavate li koju? Da, funkcija pod D nije ograničena jer vidimo da graf funkcije ide prema beskonačno. Evo, teže se vidi i ovdje se produžava dalje. Ajmo pogledati što je s ostalim. U prvoj funkciji parabola okrenuta prema dolje ograničena je odozgo sa m jednako 4. Dobro, u drugom primjeru što uočavamo? Dakle, najlakše vam je gledati možete li povući jedan horizontalni pravac s kojim graf možemo omeđiti. Dakle, ako pogledamo, evo, povućemo ovdje pravac i ovdje pravac i vidimo da je ova funkcija ograničena i odozgo i odozdo. I to sa malim m minus 1 i velikim m 3. Sljedeća u C zadatku. Dakle, funkcija nije ograničena odozgo, ali je ograničena odozdo
sa m jednako 0. U e zadatku jedna sinusoida, evo, ograničena je odozdo sa minus 3, odozgo sa 2. I u posljednjem primjeru, također jedna funkcija, možemo uočiti ograničeno je odozdo sa minus 1 i odozgo sa 5. Dobro. I za kraj jedan računski primjer. Dakle, ako nemate grafički prikaz funkcije, da vidimo na koji način bi mogli ispitati ograničenost funkcija. Evo, ponuđena su vam 4 zadatka. Riješit ćemo jedan. Vjerujem da bi A zadatak znali jer smo sličan primjer pokazali. B zadatak i C nešto slično smo imali. Ajmo riješiti D zadatak. F od x je 2 minus apsolutna vrijednost od 3x plus 1. Jedan način rješavanja je da nacrtamo graf funkcije i sa grafa jednostavno pročitamo. Ali možda možemo i bez toga. Dakle, imamo apsolutnu vrijednost. Što znamo? Znamo da je apsolutna vrijednost uvijek veća ili jednaka od nule. Ako ovu ovdje nejednakost pomnožimo sa minus 1, dobit ćemo da je minus od apsolutno 3x plus 1 uvijek manje ili jednako od nule. Dodamo li ovoj nejednakosti broj 2 i s lijeve i s desne strane, dobivamo ovo ovdje, a uočavamo da nam je minus apsolutno 3x plus 1 plus 2 u biti f od x. I dobili smo da je f od x manje ili jednako 2, naša je funkcija ograničena odozgo. Evo i graf funkcije da pokažem, da vidimo ovako izgleda graf ove funkcije i naš se zaključak poklapa i sa slikom. Funkcija je ograničena odozgo. Slika te funkcije je od minus beskonačno do 2. I evo za kraj, ovdje se nalaze rješenja primjera 6 i primjera 9 i poveznica na PDF dokumentu u kojem imate izdvojene definicije za sva 4 svojstva funkcija. Hvala lijepo i lijep pozdrav do idućeg videa.